Ima li gdje stališta? Nema. Gdje suko? Šta je? Tebi zabavno. Ja, lijepi cuko, ja. Ajde. Koji je tvoj srećan broj? Ajmo da vidim ovamo. Šta bi vi očekivali sad? Gdje ovi ljudi kad ovako čeka ovaj autobus ili čekaju da dođe autobus, gdje bi oni trebali da sjede? Kiša, snijeg. Trebalo bi šta natkriveno. Da nose i kišobrane. Šta ako zaboravim? Hajde ovdje bi imao. Loka bi trebalo da ima. Sad će neko reći, pa ajba mine se, gdje će da ne bude stalište? Bilo šta. Vidi koji su, 2 autobusa. Nije to malo, nije to još podug autobus. Gradski i prigradski saobraćaj. Ovo je ugovoreni, a ovo je nekakav, ama nije nikakav. Imate tablu reklamnu za političke stranke. Ima šikara. Polijepa. Veli daleko van grada, šta ćemo to mi kositi? A ima li gdje ovdje? Ima cuko. Ima li gdje stališta? Nema. Gdje suko? Šta je? Tebi zabavno. Ja, lijepi cuko, ja. Ajde. Pozdrav. Sretno. Evo ovo je dakle problem koji vas u gradu, u urbanom dijelu, nekog i ne muči. Ima nekako autobusko stajalište. Imate si gdje skloniti. Pozdrav, kako je? A sva ova naselja, odnosno ljudi iz naselja ovdje kad dođu pred ove autobuse ili ih čekaju, kišobran ako nemaš, kisneš. Opet će neko reći, ajba ima masu nekih problema. Ali ovi problemi se ovdje mogu riješiti. Evo ga ovdje. Stavite malo ovo da očistite. Nije skupo to autobusko stajalište, samo nek ima nekakvu strehu. Ne traži ljudi nešto puno. Ako bude nekakva klupa da se može sjest, kad nije hladno, kad je hladno teško isjet, ljudi stoje. Može se to uraditi, to je jednostavno. Biće to autobusko stajalište. Idemo dalje.